Dragi gledatelji, dobrodošli u novu emisiju O nama za vas. U zadnje vrijeme puno se govori i razgovara o novom zakonu koji je sada na čitanju. Odnosno, radi se i o njezi gluhih ljudi. Mnogi mi se javljaju i kažu kako tu temu nismo obradili, ali jesmo. I sada ćemo vidjeti što je rekla gospođa Marica Mirić u vezi tog zakona i u vezi njege gluhih ljudi. Drago mi je da ste pokrenuli ovu temu, ona zaistinu zaslužuje pažnju i mislim da ćemo mi i kao zajednica i kao Hrvatski savez gluhih i nagluhih osoba uspjeti promijeniti jedan spektar toga o čemu je bila riječ. U jednom dijelu pitanje je usporedbe uvijek osoba s invaliditetom jednih sa drugima, pa na neki način svi misle da su njihova prava zakinuta, da svi imaju jednaka prava, a sa druge strane opravdano je da se ljudi bore za svoja prava, jer ako neće oni, tko će se boriti za to i tko će na to ukazivati. Kad govorimo o njezi, ona je jedna specifična socijalno-zdravstvena usluga koja se pruža osobama koje u potpunosti ovise o tuđoj njezi i pomoći i tu moramo razlikovati one koji su nepokretni, oni koji imaju određene uređaje, određena pomagala, da li se govori o disanju, da li se govori o hranjenju, da li se govori o inkontinenciji stolice ili inkontinenciji mokraće. Znači, imamo jedan cijeli spektar zašto se osobe nalaze na toj listi ili se govori o jednoj teškoj pokretljivosti. Znači, kad govorimo o gluhim osobama, znamo i neću ništa novo reći da je kod njih osnovni problem komunikacija, da ta komunikacija je izrazito zahtjevna, da ta komunikacija odvaja gluhu osobu od drugih ljudi ukoliko nema adekvatnu podršku i da tu što se tiče te podrške treba dati veliku podršku i mislim da je Republika Hrvatska među zemljama koje tome poklanjaju veliku pažnju. Posebno bih sada pohvalila naš Hrvatski savez gluhih i nagluhih koji je za komunikaciju razvio sustav potpore prevođenja na daljinu. On je još uvijek pilot projekt, zove se Slavica. Prema Slavi Raška je najpoznatijoj osobi u tom spektru, ali on će omogućiti da se taj dio podrške razvije na najbolji mogući način. I sad ću već na početku spomenuti da pozivam naše udruge, da pozivam naše članove da potaknu svoje udruge da se jave na nove europske socijalne fondove, zato što će ti europski socijalni fondovi imati takve socijalne usluge inovativne, to je potpuno inovativna usluga, i da će moći ljudi opremiti se da školuju, pripremiti se da školuju prevoditelje. Mi znamo koliko god sad pokušavamo na neki način pomoć djeci u školi, pomoć osobama gluhih u svakodnevnom životu, u radu i svemu, da još uvijek nemamo dovoljan broj prevoditelja koji bi sve to mogli pokriti. Znači, taj aspekt će pogledati i te osobe, ali i one osobe i udruge koje su u potrebi i kojima je potrebno i tehničko sredstvo. Zato mi planiramo u dogovoru sa Savezom i provesti edukaciju o tim projektima, kako se prijaviti i potaknuti udruge da se taj dio što bolje riješi, a onda će se rješavati i ovi druga pitanja. Kad govorimo o njezi, njega je ono što je nužno osobama s invaliditetom, ali kao što sam spomenula u početku, postoje različiti stupnjevi te njege. Gluha osoba, ako je, da kažemo, ako ima kao invaliditet gluhoću bez nekih popratnih drugih teškoća, onda je njega za nju nešto
što u suštini možemo reći nije potrebno, jer može se sama ustati, umiti, oprati, higijenu obaviti i to, ali ne može kod liječnika za neke potrebe komunicirati, tako da joj je potreban ovaj prevoditelj. Za druge vrste osoba s invaliditetom ta je njega nešto što je nasušno potrebno, što ne može sama osoba obaviti. U spektru gluhih u njegu bi spadali starije gluhe osobe. Znači, mi dosta govorimo i ja znam da Savez i Gradska udruga Zagreba i ostale udruge gluhih i nagluhih kontinuirano ističu problem starije generacije. Ta generacija sa starenjem gubi komunikacijske vještine, je stekla neke koje su joj prilagođene, ali ona gubi i mogućnost orijentacije i mogućnost kretanja i to, pošto slabi i vid i mogućnost komunikacije, i to je područje gdje je njima potrebno, a posebno im je potrebno ako se radi recimo o gluhoj osobi koja ima višestruka oštećenja. Znate, ako je neko i gluh i slijep, ili gluh i ima motoriku potpuno poremećenu ili neku bolest drugu, neki teški šećer koji se pojavio i slično, onda zasigurno treba tuđe njege i tu moramo razgovarati. Ja bih rekla, tu je nama danas otvoren, ne prozor, nego vrata su nam otvorena za rješavanje tih pitanja koja se namiču gluhim osobama koje imaju određene teškoće u životu, odnosno starijim gluhim osobama. I ovog trenutka mi radimo na pripremi zakona o inkluzivnom dodatku. To je zakon koji će u suštini nadomjestiti troškove izazvane invaliditetom. Povećane troškove, pa tu znači za neko pomagalo, za nekog prevoditelja kad onaj fond sati ne bude dovoljan koji je osobi omogućen kroz zakon o osobnoj asistenciji, da se može platiti i da osoba može dignitetno živjeti. Isto tako iz toga neće plaćati njegovatelja, jer to bi sigurno bilo jako puno, ali će plaćati neki dio dodatne opreme, dodatnih potrepština i slično, i tu bi se trebalo naći područje za gluhe osobe gdje bi one na neki način povećane troškove života mogle kompenzirati. Da, hvala vam lijepa, ovo je jedan veliki kompliment, ali bih rekla trebamo biti ponosni svi jedni na druge, jer gledajte, i ovakva emisija koju vi u stvari pripremate, ona je jedan veliki prozor u svijet da se ta ideja, da se gluhoća stavi u centar pažnje, da se vidi koliko gluhe osobe imaju potreba, teškoća, ali i da im se pruže mogućnosti i da se one o svemu tome informiraju. I još bih rekla nešto, sigurno moramo raditi, bez obzira što su hrvatski propisi izvrsni, na većem zapošljavanju gluhih osoba, jer mi govorimo sada o nedostatku ljudi na tržištu rada, naravno pokrivamo to sve sa strancima, ali moramo imati zaposlene sve gluhe osobe, jer one su uistinu, kako smo i prikazali u nekim našim filmovima, izvrsni radnici. Poslušajmo i gospođu Almu Zulim, koja je pričala na proslavi 75 godišnjice rada udruge gluhih i nagluhih Istarske županije. Dobar dan i hvala na pozivu. Lijep pozdrav svima. Pa evo, ima puno novosti u Istarskoj županiji, u našoj udruzi. Od kada sam zadnji puta gostovala u vašoj cijenjenoj emisiji, puno se toga izdešavalo. Pa najbitnija stvar je vezano za našu udrugu je što će ove godine ona proslaviti 75 godina postojanja. Sada intenzivno radimo na pripremi tog velikog događaja koji će se održati u svibnju mjesecu. Planiramo pozvati sve naše donatore, poslovne suradnike
sve koji na bilo koji način utječu na nas, na osobe oštećena sluha, od predstavnika centara za socijalnu skrb, Zavoda za vještačenje i slično. Ja se nadam da će se puno ljudi odazvati. To će biti isto jedna prilika da malo i progovaramo o problematici, mada uvijek na tim nekim prigodnim svečanostima nije to uobičajeno, ali ja smatram, s obzirom da je problematika gluhih osoba jako velika i zapostavljena, da treba iskoristiti svaki trenutak da se o tome progovara. Isto tako, učestvovali smo u jednom projektu vezano za zapošljavanje osoba sa invaliditetom. U sklopu tog projekta snimali smo i film sa tematikom zapošljavanja osoba sa invaliditetom, gdje sam ja u tome progovarala o problematici zapošljavanja osoba sa oštećenim sluhom, zato što tu ima jako puno teškoća. Poslodavci nisu senzibilizirani, zaziru od zapošljavanja osoba s invaliditetom iz razloga što ne znaju kako premostiti komunikacijsku barijeru i onda jednostavno ne žele se niti upustiti u to, bez obzira što postoje razni poticaji za zapošljavanje osoba s invaliditetom. Oni rađe plaćaju naknade, odnosno neke kazne, nego da bi zaposlile osobe sa invaliditetom, tako da je taj film koji se zove Skriveni popoljci boljeg društva jedan jako lijepi primjer i da bi se pokazalo široj javnosti o mogućnostima svih osoba sa invaliditetom u svijetu rada. Sada su nam na tapetu dva jako bitna zakona. Jedan je zakon o osobnoj asistenciji i iza toga dolazi zakon o inkluzivnom dodatku, gdje sad intenzivno radimo na tome. Zakon o osobnoj asistenciji bi trebao stupiti na snagu već 1.7. ove godine, dok evo, zakon o inkluzivnom dodatku očekujemo uskoro u savjetovanju kako bi mogli mi dati svoje primjedbe. A radi se evo, intenzivno i na drugim svim projektima, sve kako bi se osobama oštećena sluha poboljšao život, kako bi im bio lakši, kako bi se bolje osjećali i više vjerovali evo, društvenoj zajednici. Kako zapošljavanje gluhih nije samo priča, kako nije samo razgovaranje i diskusija. Pogledat ćemo i vidjet ćemo jedan lijepi primjer iz Istre. Lijep pozdrav svima. Ja se zovem Darko Komšo. Ja sam ravnatelj Arheološkog muzeja Istre. Toliko toga na znakovnom jeziku. Čestitam vam svima 75. obljetnicu rada udruge, a ja ću vjerojatno isto uskoro postati vaš član, jer prije 3 godine sam obolio od sindroma iznenadne gluhoće, pa ne čujem na lijevo uho, baš najbolje. Mi kao Arheološki muzej Istre radimo velike napore da muzeji i naše institucije budu otvoreni za sve. Prije nekoliko godina smo sudjelovali u velikom europskom projektu Kamin, u kojoj je bila glavna krilatica muzej otvoreni za sve, gdje smo napravili za sve naše ustanove i objekte mogućnost da se osobe s invaliditetom mogu prići, tako da su napravljene sve platforme. Također smo surađivali sa udrugom slijepih i slabovidnih Istarske županije, radili smo jednu izložbu koja je bila posvećena slijepim i slabovidnim. A što je još najvažnije od svega, radili smo edukaciju vlastitog osoblja, da budu prijemčivi, da rade na inkluziji, da budu otvoreni prema osobama s invaliditetom.
Prije godinu dana, nešto malo manje, primili smo u Arheološki muzej Istre Vjekoslavu Sošić-Žužu, Anju Avu, koja je prije 9 mjeseci naš član, zaposlenik. I meni su poslali da kažem par riječi o mom iskustvu. Znači, po meni je primiti osobu s invaliditetom isto koji primiti normalnu osobu. Sa Anjom smo imali sreću zato što ona kvalitetna osoba i samim tim ja sam zadovoljan kao ravnatelj jer imam dobrog radnika. Ono što je jedan plus nama svima, a to je što smo mi u stvari se povezali bolje kao tim zbog Ave. Radili smo tečaj znakovnog jezika na koji sam ja kratko participirao da naučim ovih par riječi, nisam uspio zbog svojih obaveza biti na cijelom tečaju, ali tečaj je pohodilo 20 ljudi. U muzeju na taj način pokušavamo zaista bolje komunicirati i sa Avom i integrirati u muzej, ali mislim da na taj način i postajemo bolji ljudi sa jednim znanjem više još jednog jezika koji smo naučili, koji se nadam da ćemo ponavljati i naučiti. Ja bih zahvalio puno Tanji koja je nama bila instruktor znakovnog jezika. Posebno bih zahvalio Jenny Gobić-Bravar, našoj djelatnici u muzeju koja zaista radi velike napore za sav rad sa svim osobama s invaliditetom, ne samo sa gluhim i snagluhima. I moje iskustvo je više nego pozitivno. Nadam se da će druge institucije to moći prepoznati. Hvala vam svima na tome. Hvala vam, gospodine Komšo. Pogledamo još neke govornike koji su pozdravili skup na proslavi 75 godišnjice Udruge gluhih i nagluhih Istarske županije. Ja se zahvaljujem u ime našeg župana Borisa Miletića koji je prethodno preuzetih obveza se ispričava nije mogao doći. Zahvaljujem se u ime Upravnog odjela za zdravstvo i socijalnu skrb. Ovo nam je velika čast. Kad jedna udruga postoji 75 godina, konačno jedna udruga koja je starija od mene, pa mogu evo reći da postoji svijest ljudi puno prije nego što smo mi počeli pričati o inkluziji, o integraciji, odnosno ljudi koji imaju nekakvu posebnu potrebu, kako to vole reći. Svi mi imamo posebne potrebe, neke se vide, neke se ne vide. Međutim, najčešće pokretači jesu oni koji to osobno doživljavaju i imaju i vama hvala da ste ovdje, a poznajem sad već duže vrijeme, izuzetno vrijedna i sposobna tajnica, imate sreće. Vi ste ti koji trebate nama svima ukazati, ovdje su predstavnici gradova i ustanova koji se bave osobama sa poteškoćama kojima je posebno teško se integrirati u zajednicu i raditi, a na nama je kad nam ukažete na neki problem, na nešto da to i izvršimo. Znači, mislim da smo tu, da trebamo mi vama zahvaliti, pa evo hvala od mene. Pitam se da li će se mene čuti, zamislite. Dame i gospodo, dozvolite da vas nesrdačno pozdravim, naravno prvo u ime Istarskog foruma udruga osoba s invaliditetom, koji u suštini postoji više od 10 godina, ali smo prošle godine to i na neki način dali status pravne osobe sa jednim velikom željom da bude od velike koristi na prvom mjestu one koje predstavljamo, a to je osobe s invaliditetom više kategorija i drugo naravno s gradovima i županije koje očekujemo da će doista prepoznati doista u pravom smislu ono što Istarski forum kroz svoje članice radi. Naravno da pozdravljam vas i u ime Udruge slijepih Istarske županije koja smo kako govorimo da je udruga osoba oštećenih sluha najstarije, to je točno i uvijek se na neki način držimo toga da poštujemo svaku članicu, a neko ko je stariji od nas, od koga možemo učiti posebno, naravno. Udruga slijepih doista cijeni rad svake udruge i ono što je zaista u zadnje vrijeme, naravno uvijek je udruga osoba oštećenog sluha bila prisutna, uvijek je bila nama stariji brat u smislu da od koga učimo i ono što jeste da ste dogurali do 75. godišnjice. Mislim da je gospođa Antić rekla da je starija od nje, ako sam napravio kiks, ispričavam se, ali moram se pohvaliti, jako već imam puno godina, da je starija i od mene.
Tako da doista želim udruzi osoba oštećenog sluha i dalje da bude u svrsishodnosti svojim članovima, jer kaže na prvom mjestu su članovi udruga osoba sa invaliditetom. Naravno, kad govorim još samo to da kažem u ime udruga Istarskog foruma, da je doista tu izuzetno vrijednih članica. Ja bih zapravo rekao da nijedna ne spada u nijednom trenutku u nekakav upit postojanja nešto slično, dapače svi se mi borimo na neki način da naše članstvo bude što kvalitetnije. Naravno, Istarska županija, govorim kao geografski, gradovi prepoznaju naše mogućnosti, odnosno i naše potrebe. Naravno da mi želimo, jer zastupamo jednu kategoriju koja doista i to očekuje, da doista nas se uvažava i da nas se priznaje naš rad, jer doista još uvijek gradovi i županije, a na koncu konca i država, od koje posebno očekujemo u donošenju zakona za osobnu asistenciju, tumača znakovnog jezika, videćih pratitelja, a iznad svega sve naše probleme koja jedna asocijacija može riješiti kao što je državna, jeste inkluzivni dodatak koji bi zamijenio ja bih rekao siromašan i banalni iznos tuđe njege koja iznosi neki 420 kuna. I doista svi, pogotovo naši političari iz Istarske županije, očekujemo da u ime svih nas osoba sa invaliditetom i to na neki način guraju prema našem Plenkoviću, koji vjerujem da će imati razumijevanja, bar ako ne obećanju, a mi smo tu da se izborimo u smislu da doista to i postignemo, da od sljedeće godine bude, da stupi na snagu ovaj dodatak, takozvani inkluzivni dodatak. Hvala lijepa. Evo, ja bih samo nešto htjela reći. Htjela bih se zahvaliti udruzi, posebno gospođi Almi, na njihovom angažmanu, na našim projektima gdje pokušavamo povećati digitalnu pristupačnost. Vrlo su angažirani, vrlo su savjesni i imaju odlične ideje. A ono što se zapravo ne zna, odnosno manje je poznato, jedan od očeva interneta, Vint-Cerf, imao je problema sa sluhom i zapravo on je osmislio SMS koji mi danas koristimo, tako da zapravo osobe sa invaliditetom su vrlo često inovatori i rani usvajatelji tehnologije. Pa evo, ja se nadam druge suradnje sa udrugom. Hvala vam. Dragi gledatelji, završili smo još jednu emisiju o nama za vas. Reprizu ove emisije možete gledati srijedom, možete vidjeti i iduću subotu, a možete je vidjeti i na našem YouTube kanalu o nama za vas. Mi se vidimo za 14 dana, a vama lijep pozdrav.